sam razmišljao o tome kako nasloviti današnju konferenciju za medije, onda sam se odlučio za ovu sintagmu opasne namjere, zakon opasnih namjera, zato što stvarno radi se možda i o najvažnijem zakonu koji se u ovom trenutku donosi u Republici Hrvatskoj. Zašto? Na čemu temeljim takvu ocjenu najvažnijim? Dakle, radi se o 180.000 radnika u javnim službama. 180.000 radnika u javnim službama plus, dakle, još 50.000 radnika u državnim službama. Odustalo se od ideje da se rade dva odvojena zakona i ide se na jedan jedinstven zakon. Tako da to sve upućuje na to da praktično se dosta toga izabrdavanja. U tom prvom čitanju, dakle, tog zakona, smatram da više tih rješenja, ja sam ovdje izdvojio njih 5-6, ali ima njih još, dakle, upućuje na to da stvari ne idu dobro. Da ukoliko se ne bi odustalo od nekih rješenja, da bismo se mi praktično mogli naći u jednoj dosta neizvjesnoj situaciji, jer pitanje plaća u javnim službama je jedno pitanje koje se provlači eto već puni koliko 22 godine koliko je na snazi aktualni zakon. I u principu tu su kroz te godine, ne znam da li ste to pratili, ali dakle mislim ključan dokument vezan uz postojeći zakon su bile te uredbe o koeficijentima. I te uredbe o koeficijentima su dosad mijenjene 60 puta. Zanimljivo je da premijer koji ih je najviše mijenjao je bio Zoran Milanović, čak 20 puta. Aktualni premijer Plenković 24 puta, što upućuje na to da jedan posemašnji nered, jer kad vi jedan dokument mijenjate čak 60 puta, onda vi zapravo više i ne znate što imate. I to je upravo sad situacija. E sad, čega se mi bojimo? Mi se bojimo da će se ići tim putem da ponajprije zbog kratkoće rokova. Jer s jedne strane pritišće nas taj nacionalni plan oporavka i otpornosti i to je neko povlačenje briselskog novca. S druge strane, nešto još gore, a to je da inflacija, kao što vidimo, vrlo sporo posustaje, a to zapravo znači da se cijena rada obezvrijeđuje. Sve to zajedno vodi nas ka zaključku da bi se nešto što se nikako ne bi smjelo raditi na brzinu, upravo će se tako raditi. Moramo nastojati da se rad jednako plati. A onda već na početku zakona vi naprosto kažete da, ali zakon se neće odnositi na ove, a dijelovi zakona se neće odnositi ni na ove. Sad je vrlo zanimljivo to koji su odmah na početku izuzeti. Tako da recimo, odmah na početku se kaže zakon se ne odnosi na radnike u vojsci, sigurnosnim službama i diplomaciji. To ništa. A onda odredbe zakona o ocjenjivanju, to je još zanimljivije, one se ne odnose na ured predsjednika Sabora, ured predsjednika Vlade, zanimljivo da se nisu sjetili ureda na onom idućem brdu, njega nema, i zaposlenike pri ministrima, koji su izravno dakle podređeni ministrima. Oni su izuzeti. E sad, to naravno odmah budi jedno nepovjerenje, pa ja bih rekao i nezadovoljstvo, jer smo mi do sad imali izuzetke. Od novog zakona valjda očekujemo da stvar bude na jednom mjestu rješena, da može stvarno se vidjeti dakle, koliki su ti koeficijenti, dakle kolika je cijena rada na svakom od radnih mjesta koji se dakle, plaća iz državnog proračuna. Čak i poslovnik o njegovu radu radi ravnatelj. Teško se oteti dojmu, ima ona drevna, kadija te tuži, kadija te sudi. Mi nismo u školstvu naučili na ovakve procedure. I to nikako nije dobro. Kad se tome još doda da ravnatelj odlučuje ne samo o ocjeni, godišnjoj ocjeni radnika, nego odlučuje samostalno kome će bonus dodijeliti, koji se svake godine na kraju godine dodjeljuje najuspješnijem valjda radniku, dakle, a tu čak nema ni nikakve procedure eventualnih pritužbi. Nema ničega. Dakle, to znači da su stvarno ravnatelji, dakle, da imaju ovlasti kakove nikad u školstvu nisu do sada imali i mi se bojimo, dakle, ne samo nezadovoljstva, nego bojimo se i nereda
koji će tu zapravo, koji bi mogao uslijediti ukoliko se ne bi odustalo od ovakvih rješenja. Mogu se sindikati slikati. Znači, to više nije predmet uopće pregovaranja. Dalje, sindikati također gube pravo utjecati na visinu dodatka koji primaju radnici za završen studij na poslijediplomskoj razini. Sindikati čak na neke uredbe ne mogu davati mišljenje. Zakonom uopće nije predviđeno da oni daju mišljenje. A vidjeli smo da kolektivnim ugovorima je vrlo jasno rečeno dakle, da oni to, da ih se mora pitati. Sve upućuje na to da sindikati, i to je mislim ovdje jako važno, ne mogu se pozitivno odrediti prema ovakvom zakonu sve dok ne zadrži se, dakle, postojeća razina prava njihovih, ali i dok im se na uvid ne daju popratni dokumenti